This is Tomasić. Drago mi je što sam dobila priliku govoriti na ovu temu zato što u potpunosti podržavam i u svojoj zemlji aktivno promoviram single seat kampanju. Vjerujem kako smo svi jako dobro upoznati s argumentima koji idu u korist ove inicijative, od financijski, ekološki do organizacijski. Raštrkanost parlamenta na tri lokacije besmislica koja puno košta i dodatno otežava rad zastupnika. Budućnost Europske unije uvelike ovisi o našoj sposobnosti prilagodbe. Ne možemo ignorirati nove okolnosti kao što su proširenje EU i kontinuiran rast broja zastupnika uz jačanje uloge parlamenta, te dopustiti da robovanje tradiciji i partikularnim interesima u ovom slučaju stane na put učinkovitosti. Parlament mora biti ovlašten sam uređivati organizaciju svoga rada ukoliko doista želimo ostvariti jaču ulogu ovog doma garantiranu Lisabonskim ugovorom. No pritom moram naglasiti kako jača uloga parlamenta ne znači samo bolje pozicioniranje ovoga tijela unutar političkog establishmenta Unije, već prije svega među građanima iz čijeg povjerenja ono crpi sav svoj legitimitet. Europski parlament je suzakonodavno predstavničko tijelo kojim u potpunosti moraju upravljati građani Europske unije. Svi mi ovdje prisutni smo njihov glas, a oni traže transparentnost i odgovornost u upravljanju novcem poreznih obveznika. Naglasit ću kako se ne radi o principu kojeg valja poštovati samo u vrijeme krize, nego uvijek i u svakoj prilici. Stoga u potpunosti podržavam izvješće poštovanih izvjestitelja i ovim putem poručujem vladama i državama članica da od njih tražimo odgovoran pristup ovom pitanju i što skorije očitovanje. Hvala lijepa.